Andrej i njegovi kolege imali su ideju za svoju video igru, ali ne i novac. Putem crowdfundinga smo i kampanje skupili novac za realizaciju projekta. I to preko internetske stranice na kojoj su opisali i prezentirali svoju igru. Mjesec dana im je trebalo da prikupe željeni iznos. Cilj kampanje je bio skupiti 30 tisuća dolara i mi smo to uspješno proveli kampanju. Iz Hrvatske smo imali popriličan broj uplata, ali bilo je nešto i iz okolnih država. Što im je omogućilo da pokrenu biznis. Na internetu je niz takvih stranica. Novac se može tražiti za bilo što. Za glazbu, film, knjigu ili primjerice putovanja. Hrvati to čine sve češće. Industrija grupnog financiranja u Hrvatskoj raste po dvoznamenkastoj stopi čak 90%. U posljednje četiri godine Hrvati su svojim projektima prikupili 10 milijuna kuna, od toga 5 milijuna i 300 tisuća kuna samo prošle godine, što je gotovo duplo više od 2 milijuna i 700 tisuća kuna koliko su prikupili 2014. godine. Isto tako Hrvati puno više sudjeluju financijski u podržavanju tuđih projekata. Vode se prave male marketinške kampanje i traži način koji će najbolje prezentirati ideju i privući investitore. Postoje kategorije za ulagače, ako lože recimo 100 dolara dobije nešto, ako lože 200 dolara dobije nešto više, ako lože 500 dolara i tako dalje. Donirati se može od jedne kune do većih iznosa. Najviše novca prošle godine privukli su projekti koji uključuju nove tehnologije te oni iz društveno-humanitarne sfere. I nekakvi projekti koji se tiču izgradnja zajednica i pomoć ugroženim skupinama ljudi. Dogodi se i da projekt propadne, baš kao i uvijek u biznisu, rizik je na onome tko daje novac.